Dobar dan, dragi ljudi. Evo ga, mi dolazimo tamo iz pravca Državnog odvjetništva Republike Hrvatske u Gajevoj ulici i sada smo tu pred Županijskim sudom u Zagrebu. I sad, zašto smo se odlučili na taj mali izlet od 200 metara? Evo ga, ja konkretno mogu reći da imam predmet. Dakle, ovo je moj transparent koji stoji već godinu dana pred DORH-om, na kojem piše da su Dinko Cvitan i Zorka Fumić kriminalci i da je to rekao gospodin Zdravko Mamić 9.6.21. ali da sam ja još u 9. mjesecu 20. dao dokaze. Ja bih sad samo kratko htio reći o čemu se radi, zato jer je jako ilustrativno. Dakle, ja sam DORH-u 14.2.2013. prijavio da mi je mito tražio disciplinski tužitelj komore, gospodin Predrag Laban. Dakle, na taj datum 2012. mi je tražio, ja sam, mislim, 10.1.13. zapravo to prijavio, sad ispravljam datume. To je bilo tako davno, ali oni ništa ne postupaju. Sad sam ja 2016. Išao vidjeti zašto ne postupaju i gospodin Dinko Cvitan i dakle Ministarstvo pravosuđa odgovorio da ne postupaju jer ja nisam poslao nekakvu dopunu koju su od mene tražili, no međutim to je bila laž. Ja sam ja imao povratnicu da sam ja to poslao. Dakle, sam glavni državni odvjetnik je Ministarstvo pravosuđa službeno lagao i to ono očito je... Uglavnom, ja sam sada ponovno išao kako prosvjedujemo pred državnim odvjetništvom, ponovno sam išao za tim spisom i prijavio sam gospodina Dinka Cvitana, dakle kazneno, i ova jedna lijepa dama koja se zove Mirna Rukavina je rekla, a ovo gore imate gospodina Cvitana i to ima, ovo gore je naslovnica videa na YouTube-u o tome, tako da možete samo vidjeti detaljne dokumente. Ova gospođa dole je Mirna Rukavina, koja je dakle djelatnica USKOK-a, je rekla da ja jesam doduše prijavio to, ali da nisam dopunio stvari koje je trebalo i da zato ona odbacuje moju prijavu. I naravno, to je bila laž. Uglavnom, to vam je došlo, evo sad smo već tu kod suda ovoga županijskog, to vam je došlo u ruke ovom gospodinu Mitermajeru sucu. On kao je spominjan kao beskompromisni sudac. Mislim da vam je ova slika govori tisuću riječi i da je same njegove slike da je sve jasno. Evo sad idem malo dalje. Uglavnom, on je prvostupanjski odbacio, dakle, moju tužbu i to sa obrazloženjem prepisanim od gospođe Rukavina, da ja nisam dopunio, jer da četiri stvari koje su mene pitane, da nisam napisao. No, međutim, evo vidite, dakle, to je ta tužba, zapravo ovo je žalba, gdje vidite da sve četiri stvari koje su mene pitane sam ja vrlo uredno odgovorio. Naravno, on nije ništa objašnjavao. I to vam je, dakle, temeljna povreda, to vam se zove arbitrarnost. To je jedna ovako dosta komplicirana riječ koju malo ljudi zna. Dakle, arbitrarno je kada nešto sudac donese bez da obrazloži. To je u biti glavni dokaz korumpiranosti. Uglavnom, ja sam se žalio, ali ja sam duboko uvjeren, i sad ću vam pokazati i zašto, da će drugostupanjsko vijeće, znači izvan raspravno, također odlučiti protiv mene. Zašto? Zato jer oni će štititi prije svega svojeg suca gospodina Mitermajera, a kao drugo svog kolegu Cvitana. Da stvari funkcioniraju stvarno tako, to jest da sudovi i DORH funkcioniraju kao pravosudna mafija, rekao je gospodin Branko Buljan iz Splita. Ukucajte to ime u Google i naćete o čem se radi. Dakle, on je u Strasbourgu dobio čak pravomoćnu odluku na koju se vlada Republike Hrvatske više ne može ni žaliti, iz koje proizlazi da stvarno sudovi do Ustavnog suda i Državno odvjetništvo funkcioniraju kao pravosudna mafija. I sad idem vam polako na jedan zgodan vrhunac. Dakle, ja sam tražio razgovor sa predsjednikom suda, gospodinom Zdenkom Konjićem, i desila mi se nečuvena stvar. Ja sam razgovarao sa 5-6 predsjednika sudova, između ostalog i sa zloglasnim gospodinom Sesom. Gotovo svi predsjednici sudova su me primili na razgovor, neki nisu, ali onda bi to onako nešto oni malo zamutili vodu. No međutim, gospodin Konjić je čovjek koji je po mojem skromnom uvjerenju daleko
najodvojeniji sudac od stvarnosti, a ja sam imao posao sa 60-70 sudaca do kraja. Ovdje vam je on meni, dakle, ovdje vidite vizitku gospodina Dobronića, kod njega smo, naša udruga, u nekoliko navrata bili na razgovoru, tako da imam to, dakle, dokaz da sam bio kod predsjednika Vrhovnog suda, ali gospodin, dakle, Zdenko Konjić, ovdje tu je njegov potpis, to je predsjednik Županijskog suda, me, dakle, nije htio primiti na razgovor, kaže, nema potrebe za primanjem na razgovor. Takvu drskost stvarno i takvu destruktivnost nisam nikada doživio. I iz njegovog obrazloženja se vidi zapravo da on prejudicira da je gospodin Mittermaier, njegov sudac, bio u pravu i time on prejudicira presudu, dakle, i drugostupanjskog, tj. Izvanraspravnog vijeća. Dakle, problem je u tome da se više uopće kriminal na našim sudovima i u DORH-u uopće niti ne prikriva. To ste vidjeli, to sam spomenuo, dakle, na primjeru Dinka Cvitana, koji je rekao da nisam poslao dokument, dopunu koju imam papir da sam poslao, i gospodina Mittermaier, zašto se to sve skupa dešava. Evo, to je taj gospodin Mittermaier. Zašto se to sve skupa dešava? Zato jer nema stegovne odgovornosti i nema kaznene odgovornosti. Dakle, ovaj gospodin Krunislav Olujić je rekao da se na sucima kod nas u Hrvatskoj zakoni ne primjenjuju. To je nečuveno i to tako naprosto više neće moći ići. Mi vidimo sad samo ovaj tjedan. Dakle, jučer je čovjek pred sud u Osijeku došao sa ogromnim jumbo plakatima i prozvao je 12 sudaca po imence i stavio njihove fotografije, a u ponedjeljak je gospodin Zdravko Mamić na presici u Mostaru prozvao konkretna imena sudaca, na primjer Arlovića i Šeparovića, i tamo spominjao neke majke, ali ja moram reći da je to zapravo anđeoski govor, anđeoski stihovi prema tome što zapravo te sudce ide. Zapravo u hrvatskom jeziku nema tako uvredljivih i teških riječi i njih je zapravo nemoguće uvrijediti bilo šta da im se kaže, zato jer oni su u biti dželati perom, oni su u biti monstrumi na četvrtu potenciju. Eto, toliko od mene za sada. Još ćemo tu nastaviti. Daj reci, Miroslave, ti, koje je tvoje iskustvo sa Županijskim sudom? Županijski sud je isto, tako rekući, kao i ostali sudovi. Pritisni malo. Županijski sud je isto kao i ostali sudovi. To je sve dio zločinarske organizacije. A na čelu te zločinarske organizacije su Dame Hanžeković. Znači, Dame Hanžeković uzimaju i daju mito. Uzimaju proviziju. Ovi ostali sudovi su tu da postupaju po Damama Hanžeković. Znači, Županijski sud i svi ostali sudovi. A Hanžekovićka je pod zaštitom USKOK-a i DORH-a. Znači, Hanžekovićka je zaštićena kao lički medžet. Ona nije lički medžet, ona je jedan običan paco, miš, koji živi ispod zemlje. Toliko za sada, idemo otići kod njih doma da je pitamo kako živi. Da. Daj reci, ti si na ovaj prosvjed zapravo došao iz Njemačke, zato jer su te u biti pritiskom na tebe protjerali, jel tako? Da, jer mi Hanžekovićka visi iznad glave, i zato sam se oselio u istočnu Njemačku i samo dođem tu da vidim svoje junake, svoje friendove i da obiđem Hanžekovićku, da joj dam do znanja da se ja ne bojim. Daj reci, jel ima tamo da ljudi kopaju po kontejnerima u istočnoj Njemačkoj kao sada u Hrvatskoj? Vidite, u istočnoj Njemačkoj tamo su bogataši, a ovdje si ja, djeda, ovi suci, uhljebe, sotone, sotonisti, masoni, ubojice, imam za sve dokaze. Ko misli da ja nemam dokaze da lažem, slobodno neka me tuži. Da. Ja molim da me Hanžekovićka tuži, da. Pa da izađe na video istina, da vidimo koliko je se ljudi izbog njih ubilo i koliko je
ljudi iz Gornjeg Zalivskog Vrapcu i tako dalje. Evo, samo još da potvrdim ovo što si rekao, gospodin Vinko Mioć, koji je tu sudac istrage na ovome sudu i koji je oslobodio kutinskog gradonačelnika, suprotno praksi ovoga suda, za njega je, se zna da je on mason i zapravo on to u biti nije nikada ni negirao, a masonerija zapravo je vrlo bliska okultnim praksama, tako da ovo što si rekao stvarno, nažalost, nije pretjerano. Mi zapravo imamo sa vrlo mračnim ljudima, nažalost, posla. Da, da, tako je istina. Masoni to su samo sklop muških ljudi. Žao mi je što Hanžekovski ne može biti sklop masona, jedna da postane muško, a ima veliku šansu i mogućnost da postane muško Hanžekovska, onda se može učlaniti da bude mason, kao što je bio njezin otac. Znači, masoni, to je sekta, oni se bave, znate čim se bave sekte? Da. Tako, ne mogu sad da vede točno, da. A zna se s čime se bavim sekta. Masoni su sekta, to su zlo, da. Najveće zlo su masoni. Je. A možda i Hanžekovska postane jednog dana masonova. Znači, čim je žensko ne može biti mason, a može ići u njihov mlin. Da. Može biti njihova beba, igračka i ostalo. Evo, evo ljudi plješću, slažu se s tobom, hvala ti, pa ćemo otići tamo, pa ćemo tamo dovršiti prosvjed. Hvala. Evo, hvala tebi.